Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Zapadna strana. Naša današnja gošća je doktorica znanosti Ana Skledar-Matijević, prodekanica za nastavu na veleučilištu Baltazar Zaprešić. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, skoro sam se zabunila i rekla Baltazar Adam Krčalić. Pa, ta zabuna zapravo i nije neobična, zato što smo se mi do nedavno zvali Visoka škola za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčalić, ali smo napravili preustroj i sada smo veleučilište, a ujedno smo i skratili naše ime, pa se sada zovemo Veleučilište Baltazar Zaprešić. Kako to da ste se odlučili na taj potez? Imamo dosta veliki broj studenata, imamo 6 studijskih programa i odlučili smo se proširiti u druga znanstvena polja, tako da je bio logičan korak naprijed da se preustrojimo u veleučilište kako bismo mogli organizirati nove studije u novim programima. Dakle, to je bio logičan korak dalje i logična zapravo sljedeća stepenica u našem razvoju. Možete nam reći nešto o samom veleučilištu, kako je to uopće, kako je krenula ta ideja da se u ovako malenom gradu uopće otvori prvo visoka škola, a sada je veleučilište? Pa, priča je krenula pred 15 godina kada su naši osnivači, vizionari, sanjali o tome da Zaprešić postane sveučilišni grad. I u to su uložili jako puno energije, jako puno truda i osnovali Visoku školu za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčalić, koja je u svojim počecima nudila dvogodišnji studij, zapravo bila je na razini više škole. A zatim smo sa uvođenjem bolonjske reforme krenuli sa izvođenjem trogodišnjeg studija. Uskoro nakon toga uslijedili su i prvi diplomski studiji i evo došli smo do toga da smo prošle godine se preustrojili u veleučilište. Jako smo zadovoljni našim rastom, našim razvojem i sada evo počeli smo se razvijati i u novim smjerovima. Koliko studenta polazi vaše veleučilište? Trenutno imamo oko 2500 studenata, nešto malo više jer imamo dosta absolvenata koji svakim danom završavaju svoj studij, tako da taj broj fluktuira, ali tu smo negdje oko 2500 studenata. Koja područja gravitiraju vama? Da li znate možda taj podatak? Imamo zapravo najviše studenata iz Zagreba, iz grada Zagreba, ali i Zagrebačke županije i ovo područje zapravo Zagorske županije isto gravitira prema nama ovdje u Zaprešiću. Međutim, imamo i lokaciju u Biogradu na moru, tako da tamo gravitiraju zapravo cijelo ovo područje Srednje Dalmacije. Evo, pričali ste da će biti novi smjer i o tome ćemo nešto više u drugom dijelu emisije. A koji smjerovi su trenutno sada, znači, na vašem veleučilištu? Trenutno nudimo jedan preddiplomski stručni studij, to je stručni studij poslovanja i upravljanja koji se odvija u tri usmjerenja. Poslovna ekonomija i financije, menadžment uredskog poslovanja i menadžment u kulturi. Nudimo i tri specijalistička diplomska stručna studija, projektni menadžment, komunikacijski menadžment i financijski menadžment. Možete nam ispričati nešto o dobnoj strukturi studenata? Ovo su malo više onako ozbiljnije teme. Dakle, nudimo redoviti studij i nudimo izvanredni studij. Na redovitom studiju dobna struktura je zapravo, to su mladi ljudi koji su završili srednje škole i poslije toga upisuju visoko obrazovanje. Dakle, od 18, 19, 20 godina, kako to već biva, kroz 3 godine studija. Dakle, tu je mlađa studentska populacija. Izvanredni studenti su studenti koji studiraju uz rad i tu su zapravo studenti malo stariji, malo ozbiljniji, pa imamo negdje 30-35 godina i nekakav prosjek. Ima nešto mlađih, ima i nešto starijih koji su odlučili u nekom trenutku zbog razvoja svoje karijere ili zato što su jednostavno poželjeli završiti visoko obrazovanje, se u nešto kasnije dobi odlučili vratiti u školske klupe, što je svakako vrlo pohvalno. Možete li nam reći u kojem periodu najčešće studenti završavaju vaš studij? Da li je to odmah u roku 3 godine ili im treba malo duže? Treba im malo duže. U 3 godine naime nije moguće završiti studij zato što 3 godine traju predavanja na preddiplomskom studiju, ali završavaju uglavnom u onoj 4. apsolventskoj godini. Dakle, po odslušanim predavanjima upisuju apsolventsku godinu i većina studenata završi studij tijekom te apsolventske godine. Naravno, imaju onih koji malo
malo otegnu, njima treba malo duže, ali njima pružamo svu podršku koja im je potrebna kako bi na vrijeme završili svoj studij. Dakle, ako naš student odustane od studija kad je došao do samog kraja, to smatramo i svojim neuspjehom, tako da svakako se trudimo da nam studenti uspješno privedu studij kraju. Evo imate jednu novinu, a to je studentska menza, čak nije toliko baš novo. I studentski centar, evo kako ste uspjeli isposlovati da studentski centar dovedete u Zaprešić? Nije bilo lako i dugo je trajalo. Na kraju smo ipak uspjeli. Od početka ove akademske godine imamo kantinu studentskog centra u našem veleučilištu u Zaprešiću, koja je jako posjećena. Moram primijetiti, od ranog jutra studenti dolaze na doručak, na ručak. Dakle, vrlo je popularna i popunjena. I to ne samo naši studenti, već svi studenti koji imaju iksicu s područja grada Zaprešića znaju navratiti kod nas u našu kantinu. Druga stvar je ured studentskog centra, gdje studenti mogu zatražiti studentske ugovore, dakle, ako se radi o nekakvom studentskom zaposlenju. Kao što sam rekla, nije bilo lako i dugo je trajalo, a najveći dio posla odradili su zapravo naši studenti, odnosno naš studentski zbor koji se jako zalagao pri ministarstvu, koji je kroz vijeće studenata veleučilišta i visokih škola Republike Hrvatske zapravo dugo na tome radilo, kako bi naši studenti uspjeli zapravo dobiti i ovu priliku, odnosno da se izjednače u svojim pravima sa studentima sa sveučilišta, sa državnih sveučilišta. Ovo je zaista za svaku pohvalu, naročito zato što smo relativno blizu Zagrebu, tako da ovo je, evo, moram priznati, izvanredna stvar. Jako smo zadovoljni, naši studenti su zadovoljni, moram priznati i nastavnici isto. Možete nam ispričati što vi točno radite kao prodekanica za nastavu? Pa najjednostavnije rečeno, moj je posao da osiguram da nastavni proces teče nesmetano, odnosno da svi budu zadovoljni, da se nastava odvija onako kako je isplanirano, da profesori odrade svoj posao, ali da studenti odrade svoj posao i nekako da izbalansiram taj trokut studentske službe, studenti, nastavnici i naravno komunikacija sa upravom. Nekada je to vrlo lako, nekada baš i nije lako, ali evo za sada dosta dobro balansiram svim ovim dionicima. Jesu li svi vaši profesori stalno zaposleni ili imate i vanjske suradnike? Imamo i vanjske suradnike, ali imamo i dosta veliki broj stalno zaposlenih nastavnika u svim nastavnim zvanjima, od asistenata do profesora visoke škole u trajnom zvanju, ali i višim zvanjima imamo i redovitih profesora u trajnom zvanju i akademika. Šaroliko, dakle. Da, moram se pohvaliti u ime našeg veleučilišta da je nastavna struktura naših nastavnika, dakle po zvanjima, najbolja od svih privatnih veleučilišta i visokih škola. Možete li nam otkriti tko bi bili vanjski suradnici, dakle iz kojih sve sfera dolaze? Vanjski suradnici su s jedne strane visokoškolski nastavnici koji odrađuju jedan dio nastave, ali isto tako volimo pozvati stručnjake iz prakse da malo obogate našu nastavu nekakvim konkretnim primjerima iz vlastitog iskustva, bilo kroz gostujuća predavanja, bilo kroz sudjelovanje u nastavi određenih kolegija. Evo, budemo samo kratko predahnuli i pogledali rubriku Radi sam koju nam je spremila Ema. Svaku večer prije spavanja čitamo priče. Izbor je velik i treba nam nekoliko minuta da se dogovorimo, jer ne bira samo on, nego i ja. Da je po njegovom mjesec dana bi čitala jednu te istu priču, mada ne bi. I u čitavoj toj priči sinula mi je ideja. Sve ideje prvo prenosim na papir. Crtanje mi omogućuje da unaprijed vidim kako će moja ideja izgledati u stvarnosti. Igram se s oblicima, isprobavam boje. Za ovu svjetljiku mislim da ću ići na rozu.
pripremam potrebne materijale i alat. Najčešće radim s onim što već imam kod kuće. U ovom slučaju imala sam stari fenjer koji je samo čekao svoj red za uljepšavanje. Prije bojanja ću rastaviti svjetljiku i na poklopcu napraviti rupicu kroz koju će prolaziti kabel. Dok čekam da se boja osuši, mogu spojiti utikač i sklopku na kabel. Jednostavno je, kada sam to prvi put radila, pokazao mi suprug, a sad mogu i sama. Samo je važno da struja nije ukopčana dok radite. Nosiva konstrukcija za svjetljiku je zapravo vrlo jeftina nosač za police, na kojem sam izbušila rupice kroz koje provlačim kabel. I sada, kada je sve spremno, mogu sastaviti svjetljiku. Ako ovo upali, ja fakat prelazim električare. Posljednje provjere, isprobavam je i radim. I u svakodnevnim situacijama može se naći inspiracija. Nikad ne znamo kad će se lampica upaliti. Gledatelji, evo nas natrag sa našom gošćom, gospođom Anom Skledar-Matijević. Možete li vam sada nešto ispričati o novim smjerovima? Evo, pripremate dva nova smjera na vašem veleučilištu. Kako je krenula priča sa ta dva nova smjera? Pa kao što sam rekla, transformirali smo se u veleučilište s obzirom da smo htjeli ući u neka nova područja. Jedno od tih područja koje je vrlo propulzivno i o kojem se puno priča zadnje vrijeme su informacijske tehnologije, takozvani IT sektor. Na tom smo području pripremili jedan preddiplomski stručni studij za kojeg smo dobili dopusnicu Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta i kojeg ćemo krenuti izvoditi s početkom sljedeće akademske godine. Radi se o zapravo odgovoru na potrebe tržišta rada, odnosno odgovoru na potrebe poslodavaca. Kao što vjerojatno smo svi svjesni, tehnologije su ušle u svakodnevni život, isto tako i u poslovanje. I zapravo svaka tvrtka, svaka organizacija ima ili jednu osobu ili odjel zadužen za IT. S obzirom da se radi o relativno novom području, u Hrvatskoj nema dovoljno obrazovanih kadrova i velika je potražnja za takvim kadrovima, pa smo odlučili odgovoriti na tu potrebu tržišta rada ovim našim preddiplomskim programom. Nadamo se da će postići veliki uspjeh i da će zapravo biti prepoznat i od poslodavaca. Koje znanja i vještine će studenti steći na IT studiju? Steći će, osim ovih ključnih temeljnih znanja iz informacijskih tehnologija, ponudit ćemo im i još neka dodatna znanja. Dakle, ovaj studij zamišljen malo drugačije, odnosno uključuje interdisciplinarnost. Osim, dakle, znanja koje svaki IT-evac treba imati iz područja informacijskih tehnologija, ponudit ćemo i temeljna znanja menadžmenta, prava, upravljanja projektima, kako bi se dakle, osoba koja završi taj studij, koja postane prvostupnik informacijskih tehnologija na našem veleučilištu, mogla odmah uključiti u poslovne procese na budućem radnom mjestu. Da li ste svojim studentima koji će upisati IT studij osigurali neku praksu tako da imaju priliku primijeniti stečena znanja odmah i u praksi?
Apsolutno. Kao prvo imamo odlično opremljene informatičke učionice sa vrhunskom tehnologijom. Dakle, dio praktične nastave odvijat će se na našem veleučilištu, a u sklopu programa predviđena je i praksa. Ovdje računamo na naše partnere iz prakse, odnosno na poduzeća koja se bave informacijskim tehnologijama i koja su podržala zapravo pokretanje ovoga studija. Gdje će se izvoditi ovi novi programi? Preddiplomski stručni studij informacijske tehnologije izvodit će se u Zaprešiću, a menadžment javnog sektora, naš novi specijalistički diplomski stručni studij, izvodit će se na našoj novoj lokaciji u Zagrebu u Lastovskoj ulici. Hoće li vaši partneri, dakle iz poduzeća, održavati i nastavu? Neće održavati nastavu u pravom smislu riječi, jer nastava i praktična nastava nisu potpuno iste stvari, ali će sudjelovati, odnosno već su sudjelovali u definiranju ishoda učenja studija. Dakle, tu nam je njihova povratna informacija jako bitna kako bismo mogli naš studijski program prilagoditi potrebama na tržištu rada, ali svakako će stručnjaci iz prakse sudjelovati kao gostujući predavači. Dakle, kroz gostujuća predavanja ili će preuzeti na sebe dio nastave pojedinih kolege, ali isto tako prihvatit će studente u svoja poduzeća na praksu. I to je ono što je zapravo najvažnije. Mi smo veleučilište koje nudi stručne studije. Kod stručnih studija je bitno da završeni student, dakle da osoba koja ima našu diplomu može odmah početi raditi, da bude spremna uključiti se u poslovne procese na svojem budućem radnom mjestu. I lijepo ako je studentu osiguran posao. To, naravno, to je najljepši dio. To je jako lijepo i očekujemo da će u ovom području, u IT-u, to zaista i biti tako, budući da se radi o jednom području koje vapi za kadrovima. Predlažem da pogledamo filmić o IT studiju kojeg ste spremili kako bi nove studente upoznali sa studijem. Eto, slijedi kratki filmić o novom IT studiju, a mi se vraćamo za koju minutu. Računarstvo i informacijske tehnologije je struka koja je poznata po svom dinamičkom i eksponencijalnom rastu. Potražnja za informacijskim stručnjacima na evropskoj razini vrlo je visoka. Ljudi da bi bili adekvatni i konkurentni moraju jako mnogo ulagati u sebe i pratiti sve trendove. Veleučilište Baltazar Zaprešić otvorilo je jedno novo područje sa novim studijem, preddiplomskim stručnim studijem informacijske tehnologije. Naši studenti će naučiti voditi projekte, dakle dobit će područje projektnog menadžmenta, omogućit će se stjecanje znanja iz financija za vođenje projekata i te znanja iz prava. Ne samo u IT-u, nego i u svim ostalim obrazovanjima, jako je bitno da postoje i određene stvari koje su interdisciplinarne. Obzirom da je koncept ovog IT studija razvijen u suradnji s mnogim gospodarskim stručnjacima i menadžerima, očekujem da će ovom studiju upravo to omogućiti diferencijaciju u odnosu na mnoge druge studije u Hrvatskoj i pripremiti ove studente na rad ne samo na hrvatskom tržištu, nego i na međunarodnom tržištu. U hrvatskom IT sektoru zasigurno nedostaje IT stručnjaka. Inicijativa Baltazara da otvori IT studije jako dobra. Ukoliko bi broj stručnjaka bio veći, sigurno da bi oni sa svojim radom u svim firmama mogli doprinijeti povećavanju globalne konkurentnosti. Postoji potreba i za ljudima koji su upoznati sa problematikom vođenja projekata, što znači da mi već sad u firmi imamo nekoliko project menadžera i bit će novih. Ja bih svakako budućim studentima preporučio upis ovog studija, jer će na studiju steći i tehnička znanja koja su im potrebna za mjesta radna mjesta razvoja softvera, ali i znanja vezana uz upravljanje projekata. Sposobnosti upravljanja projektima. Razvoj softvera. Soft skillovi. Analiza tržišta. Nešto više od samo IT stručnjaka, osobu koja može raditi u timskom radu i poznaje poslovne procese.
Evo nas natrag, možete nam sada, evo vidjeli smo ovaj filmić o IT studiju, spremate i novi filmić o menadžmentu javnog sektora. Možete nam nešto ispričati o samom studiju menadžmenta javnog sektora, kome je namijenjen? Dakle, prvo, radi se o specijalističkom diplomskom stručnom studiju koji je namijenjen osobama koje su završile ovu prvu razinu obrazovanja, dakle ili preddiplomski studij u trajanju 3 godine ili onaj predbolonjski 4-godišnji studij. Da pojasnim naziv, menadžment javnog sektora odnosi se na javni sektor. Često kada govorimo o javnom sektoru zapravo imamo krivu percepciju što to javni sektor jest. Najčešće mislimo samo na državnu upravu. Međutim, javni sektor je puno šire područje, obuhvaća zapravo sva poduzeća koja su u javnom vlasništvu, obuhvaća vrtiće, škole, obuhvaća vatrogasce, obuhvaća zapravo sve državne službe. Nama je misao vodilja bila da zapravo ponudimo obrazovanje za osobe koje već rade u javnom sektoru, da im ponudimo specifično obrazovanje koje bi podiglo učinkovitost javnog sektora. Dakle, ako na nekim ključnim mjestima u javnom sektoru imamo ljude koji imaju znanja iz prava, iz menadžmenta, iz organizacije, čak i zaštite okoliša, vjerujemo da bi na taj način bili učinkovitiji u svojem poslu i na kraju bi se to sve reflektiralo i na građane koje bi dobile učinkovitiju javnu upravu, odnosno učinkovitiji javni sektor, što je širi pojam. S obzirom da je studij namijenjen ljudima i koji rade, vi ste omogućili studentima online studiranje. Možete nam nešto o tome ispričati? Online studij je zapravo jedan projekt koji smo započeli prošle godine. Započeli smo s pripremom. Dobili smo dopuštenje Nacionalnog vijeća za visoko obrazovanje, znanost i razvoj tehnologija da takav studij i obavljamo. Online studij, za kakav smo se mi odlučili, naziva se hibridnim studijem. To je zapravo kombinacija nastave u klasičnom obliku, dakle kada studenti dolaze u zgradu visokoobrazovne ustanove i slušaju dio predavanja, ali jedan dobar dio nastave izvodi se online putem online platforme. Mi koristimo Moodle, koristimo ga već više od 10 godina, imamo već jedno dobro iskustvo, imamo nastavnike koji su obrazovani, educirani za rad takvim sustavom, no sada prije početka, dakle prije sljedeće akademske godine, odradit ćemo još i dodatne edukacije kako bismo se u potpunosti pripremili i za novi program i za nove studente. I nadamo se da ćemo na taj način omogućiti studentima koji rade, kojima je ponekad vrlo teško organizirati dolaske na predavanje jer moraju izbalansirati i posao i osobni život i studentske obveze, što često nije lako, da im omogućimo da lakše organiziraju svoje vrijeme i da zapravo učinkovitije studiraju, da manje vremena troše na putovanje i na boravak na predavanjima, a da se više mogu posvetiti izvršavanju studentskih obaveza. Kako se polažu ispiti? Ispiti se polažu u našem hibridnom obliku na onaj staromodni, klasični način, dakle dođete pred profesora i polažete ispit. Na online platformu izmjestili smo dio nastave. Tamo se ne polažu ispiti, ali smo studentima omogućili da testiraju svoje znanje, odnosno da prate svoj napredak ispunjavanjem online testova i kvizova, kako bi sami mogli procijeniti jesu li dovoljno spremni za izlazak na klasični ispit. A kolokviji kod online studiranja nisu opcija ili možda jesu? Dapače, jesu. Kod online studiranja preferiramo formativnu procjenu znanja, što znači da se zapravo studenta jako često testira u kroz nekakve zadatke ili nekakve male testiće ili nekakve kvizove ili eseje. I zapravo student radi na tome da skuplja bodove, odnosno određivanjem pojedinih zadataka skuplja određeni broj bodova i na taj način gradi svoju ocjenu koju na kraju potvrđuje na završnom ispitu. Kakvi su još programi u pripremi? U pripremi su i brojni programi cjeloživotnog obrazovanja, neki su već ponuđeni, ali radimo marljivo na tome da ponudimo i još veći broj novih programa kako bismo odgovorili na potrebe ljudi koji već rade, a imaju zapravo potrebu da se dodatno obrazuju i da se dodatno educiraju. Puno hvala evo na gostovanju što ste nam predstavili Veleučilište Baltazar Zaprešić i nove smjerove. Dragi gledatelji, to je sve od nas za danas. Budite s nama i sutra u isto ovo vrijeme i naravno ostanite i dalje uz program Televizije Zapad.